sportskog turizma, zahvaljujem ministrici Prnjac, cijelom timu Ministarstva turizma, zahvaljujem i direktoru Hrvatske turističke zajednice, gospodinu Staničiću, našim domaćinima, županu Longinu i gradonačelniku Dukiću, te naravno glavnom tajniku UN-ove organizacije, Svjetske organizacije za turizam, koji su odabrali baš Hrvatsku, Zadarsku županiju i Zadar za spoj sporta i turizma. I to mogu reći u kontekstu kada je naša vlada u drugom mandatu spojila portfelje ministrice turizma sa ranijim središnjim državnim uredom za sport i time smo praktički pokazali da je uz hrvatsku kulturu i hrvatsku baštinu sport i turizam ono što Hrvatsku čini prepoznatljivom u svijetu, što je dio našeg brendiranja, našeg imidža. I stoga želim zahvaliti prije svega našim sjajnim sportašima i sportašicama na svemu što su učinili za promociju Hrvatske, a isto tako osvrnuti se na ogromna ulaganja u hrvatski turizam. Kazao sam u govoru malo prije, ukupno 1.300.000.000 eura, što iz proračuna, što iz višegodišnjeg financijskog okvira, što iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, rezervirano je za ulaganja u turizam i turističku infrastrukturu. Ulaganja u sport povećali smo praktički 3 puta od početka mandata. Želimo i ovdje napraviti ogromne iskorake i na neki način zacrtati smjer za ova 2 sektora koji su nam posebno važni. Isto tako želim kazati da je turizam doprinio izrazito ukupnom gospodarskom rastu. Mi ćemo sutra na sjednici vlade revidirati prognoze rasta za 2023. sa ranijih 0,7% BDP-a na 2,2% BDP-a. Mislim da će i ove godine, a osobito nakon članstva u šengenskom prostoru i europodručju, rezultati turističke sezone biti iznad dolazaka i noćenja u 2022. a naravno i u prihodima bolji nego što je bila 2022. pa time automatski 2019. kao do sada rekordna godina. Stoga vjerujem da ćemo nastaviti konsolidirati naš ekonomski i financijski položaj i da će turizam, a onda naravno i sport, tome dati svoj veliki obol. Evo, hvala još jednom svima i želim puno uspjeha u daljnjim raspravama na panelima koji će govoriti i o otpornosti i održivosti turizma u kontekstu kriza s kojima smo i Hrvatska, Europa i svijet bili suočeni zadnje 3 godine.